PIXSELL, prije svega čestitke. Jako je lijepo kada se jedan projekt od onako teške situacije kakvu smo imali krajem 2020. nakon potresa dovede do kraja i to još poveća i poboljša. A ovo je upravo takav primjer, dio područna škola ovdje Eugena Klaternika u Dubrancu, ne samo da je nova, da je krasna, nego je usto dobila i dio vrtića Lojtrica, tako da sada naša djeca ovdje, koji su i vrtićanci i mali osnovnoškolci od prvog do četvrtog razreda, imaju ovako lijepu školu. Hvala svima koji ste radili na tome, hvala i FINI za ovih inicijalnih 1 milijun kuna u to vrijeme, 130.000 eura po ovim papirima, hvala naravno i ministarstvu i županiji i gradu, izvođačima, ali prije svega vama koji ste vodili ovaj projekt, jer bez ravnatelja i svih vas koji ste se nažalost zbog potresa na jedan put svi pretvorili u projekt menadžere obnove od potresa i građevinare. Ovo su zahtjevni zadaci, ali lijepo je da ipak taj težak proces obnove od potresa ide svome kraju. Evo upravo smo potpredsjednik Bačić i ja ažurirali podatke, mi smo do sada već uložili, potrošili, isplatili 3 milijarde eura za obnovu od potresa u Zagrebu i na Banovini. To su ogromna sredstva, sredstva koja su omogućila da u okvirima vremenskima koji su uvijek uvjetovani ne samo očekivanjima onih koji su oštećeni u potresu, nego nekim pravilima i javnih nabava i trošenja sredstava i rokova i zakonitosti rada, uvijek su malo dulji nego što bismo to htjeli, ali ipak taj veliki proces obnove će se dovršiti i završiti, a zahvaljujući njemu protupotresna sigurnost će biti na znatno većem stupnju nego što je bila ranije. I zato čestitke vama za ovo veliko ulaganje, za obnovu crkve, za ulaganje u cestovnu infrastrukturu, u vodoopskrbnu infrastrukturu, za podizanje kvalitete života u ovom dijelu Velike Gorice koji omogućuje da i ovaj objekt bude dio naše politike, a ta politika je, kao što znamo kad je riječ o obrazovanju, jer obrazovanje jest javno dobro, usmjereno na dva strateška cilja. Sa najvećim ulaganjima u povijesti obrazovnu infrastrukturu, dakle nevezano od potresa, 2,7 milijardi eura se ulaže u nove vrtiće, u nove osnovne škole, nove srednje škole, sportske dvorane, visoko obrazovanje. Mi želimo u školskoj godini 2027. imati baš svu djecu u našim osnovnim školama u jednosmjenskoj nastavi. Ta politika usmjerena je da nam obrazovanje bude jedna od one četiri razvojne piste uz demografsku revitalizaciju, digitalnu transformaciju, dekarbonizaciju, jer u ovoj fazi kada smo praktički kao narod, kao država, došli u situaciju da smo riješili sve strateške nacionalne zadaće. Imamo državu, imamo institucije, imamo demokraciju, imamo tržišno gospodarstvo, imamo razvoj infrastrukture, imamo zaokružen međunarodni položaj i NATO i Europska unija i Schengen i Europodručje do godinu i pol dana i organizacija za ekonomsku suradnju i razvoj. Sad nam preostaje perfektuiranje institucija, a jedna od ključnih institucija, osobito za manje narode, je u širem smislu gledano i pitanje obrazovnog sustava, jer bez jakog obrazovnog sustava mi ne možemo biti ni dovoljno inovativni, ni dovoljno kreativni, a kasnije ni konkurentni sa snažnim i većim akterima u Europi ili u svijetu.